leta 25. listopada 1991. u zračnu luku Klagenfurt u Austriji preletio je vojni zrakoplov MiG-21 Jugoslavenskog ratnog zrakoplovstva. Pilot Rudolf Perešin odmah nakon slijetanja prijavio se austrijskim vlastima i izjavio da je Hrvat i da se ne želi boriti protiv vlastitog naroda. Bio je to rezultat dugo planirane akcije tijekom koje je obitelj Perešin doživjela mnoge teške trenutke. Nakon 4 dana Perešin se vratio u Hrvatsku i priključio zboru Narodne garde, te sudjelovao u stvaranju Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Njegov prelet pridonio je internacionalizaciji agresije na Hrvatsku i pokazao svjetskoj javnosti velikosrpski karakter Jugoslavenske armije. Početkom 1991. a posebice nakon krvavog Uskrsa i rata u Sloveniji, mnogi piloti i tehničari napustili su Jugovojsku i priključili se zboru Narodne garde. Uz pomoć aeroklubova i gospodarskih zrakoplovnih organizacija osnivaju se prve zrakoplovne postrojbe. Prikupljaju se i skrivaju svi raspoloživi zrakoplovi, od kojih se već u lipnju 1991. u Splitu i Sinju ustrojava samostalni zrakoplovni vod, a u Čakovcu zrakoplovna grupa. Zrakoplovne postrojbe osnivaju se i u Osijeku, Bjelovaru i Đakovu. Osvajanjem zrakoplovnih luka Lučkog, Pule i Divulja, a poslije i Plesa, stvoreni su temelji za osnivanje prvih zrakoplovnih eskadrila i baza. Nakon Perešina u veljači i svibnju 1992. još trojica pilota, Daniel Borović te Ivan Selak i Ivica Ivandić, prelječu s još 3 MiG-a na aerodrome u Hrvatskoj. To su bili prvi borbeni zrakoplovi kojima je raspolagalo Hrvatsko ratno zrakoplovstvo i od kojih je ustrojena prva lovačka eskadrila. Njezinim zapovjednikom poslije postaje Rudolf Perešin. Tijekom borbenog zadatka u operaciji Bljesak njegov je zrakoplov oboren. Perešinovi posmrtni ostaci predani su Hrvatskoj tek nakon 2 godine teških i mučnih pregovora.